Moramo vidjeti sad kako će. Jučer su probali nešto smuljati. Pa nikoga ne pozivat, pa sada pozivat. Ima tu sad cijeli niz detalja i detaljčića koji nisu uopće razrađeni tim skandalozno lošim zakonom, čija jedina namjera je u stvari bilo ograničavanje predsjedničkih ovlasti kao da su nekakve, nisu velike. Dakle, ni ovdje nisu tolike, to je samo predlaganje. Pa ćemo sad vidjeti kako će izgledati saslušanje svih kandidata, jer to nisu kandidati, to su ljudi koji su se javili na javni poziv, to nije ni natječaj. Pa ćemo onda vidjeti kako to ide sa dostavom materijala, kome ured predsjednika šta mora slati. To ništa nije rješeno tim groznim zakonom koji je naravno naš Ustavni sud proglasio perfektno. Gospođa Đurđević je učer da... Se vidjeti ko je ko. Prije rasprave u Saboru i zaključenja te rasprave ništa. Neću komentirati. Niti je moram više predstavljati. Ona je ovih mjeseci nešto dana iskoristila da se predstavi u pravom svjetlu, a to je blistavo svjetlo. Koji su po raznim osnovama pokušavali diskreditirati i u stvari preplašiti gospođu Đurđević, su pokazali ko su i šta su. S obzirom na ovaj konflikt koji traje već neko vrijeme, jeste li koji spremni... Konflikt? Konflikt oko izbora predsjednika Vrhovnog suda? Nije to konflikt oko izbora, to je naprosto konflikt oko nečije ambicije da kontrolira apsolutno sve i moje obaveze, dužnosti i poziva da to ne dopustim i da budem kakav takav jamac objektivnosti, kakav takav. Htio sam vas pitati, jeste li spremni na neki kompromis zapravo sa premijerom i sa vladom oko izbora te osobe? Uvijek od početka sam spreman, ali bojim se da ne razgovaram u istim jezikom. Ja sam za pravdu, za strogost, za poštivanje vladovine prava, ovo što HDZ i Plenković rade je sve suprotno. Da se vratimo u Bjelovar.